osjetiti ljubav djece koja nemaju roditeljsku zaštitu, ali i uzvratiti im osmijehom, ljubavlju i svojim radom olakšati im život. Za umjetnike je to neprocjenjivo iskustvo, kaže Milan Mihajlović, koji iz Minhena dolazi svake godine na koloniju u Kulenvakuf. Ja sam se, ba mogu reći, zaljubio u ovaj centar ovdje, već 15 godina pokušavam da pomognem i to nekad i uspijeva dobro. Radovi koji umjetnici poklone ovdje ili u Njemačkoj, moje kolege iz Minhena, Bremena, Hamburga, Berlina, svake godine su kod mene u ateljevu, napravimo jednu aukciju. Centar se financira upravo prodajom radova na aukcijama i uz pomoć dobrih ljudi, a iza cijelog projekta već 25 godina stoji njemačka organizacija Schutzengelgesucht, čiji je osnovni cilj zaštititi djecu bez roditeljskog staranja. Ovdje su djela umjetnika iz Bosne i Hercegovine, Njemačke i drugih zemalja. Svi oni su poklonili svoje radove. Svaki euro, svaki cent, sve će ići upravo za ovu djecu. U ovom proteklom periodu od 25 godina primili smo 350 djece, od kojih je 50% djece otišao na usvajanje, dok jedan broj djece je vraćen u svoju biološku porodicu, a jedan broj djece je otišao u neke druge socijalne ustanove gdje mogu ostati do svoje punoljetnosti. Mališani koje borave u centru svake godine s radošću čekaju koloniju zahvaljujući kojoj se prikupi više sredstava nego iz svih budžeta zajedno. Zato je dobro u teška vremena imati ljude okupljene oko ove plemenite ideje koja traje već dvije decenije.